Grad Umag osnivač je doma. Sufinansira troškove rada ustanove. Svakog našeg sugrađana koji je preko 20 godina, 20 i više godina ima prijavljeno prebivalište na području grada Umaga, sufinanciramo u određenom iznosu, a to je najčešće 40% cijene koštanja njegovog boravka u domu. Korisnici dolaze mahom iz Umaga, no ima ih iz ostatka Istre, iz Kopra, Izole i Trsta. Usluga je vrlo kvalitetno organizirana, ne mislim ovdje samo na tehničke preduvjete, dakle na modernu arhitektonsku zgradu i na standardnu opremljenost, nego i na vrlo kvalitetno i educirano osoblje i na sve ostale alate upravljanja koje smo implementirali u poslovne procese. Od početka rada do danas ukupno smo primili 130 korisnika. Dom sadrži stacionar za stalne korisnike narušenog zdravstvenog stanja, dnevni boravak za vanjske korisnike te program pomoći u kući. Medicinski tim radi 24 sata dnevno. U tri smjene radimo od jutra do sljedećeg jutra, da kažemo, fino smo raspoređeni u jedan organizirani dobar kolektiv, ima nas. Važno je održati gibljivost pacijenata, stoga se s njima svakodnevno šeta, vježba, obavlja se elektroterapija, terapija laserom, ultrazvukom i magnetom. Terapijske usluge koje imamo ovdje nisu samo za unutarnje korisnike, već i za vanjske, što je za mene vrlo bitno jer mi je pružena prilika da i dalje napredujem u svom poslu. Umaški dom dio je mreže 72 Evropska doma za starije, uključena u agenciju LinkedAge. Cilj te agencije je pokrenuti mobilnost seniora na globalnoj razini. To znači da smo mi jedan od tih 72 domova čiji se korisnici, dakle, mogu razmjenjivati sa korisnicima drugih domova. 40% kapaciteta ovog doma još uvijek je slobodno.